Bog svima, ja sam Stella i dobrodošla u podcast U pidžami. Podcast kojem je cilj da se osjećaš udobno kao u pidžami dok ga slušaš, ali i općenito u životu. Ako ti se ta ideja čini primamljivom, krenimo zajedno na putovanje zvano Nova epizoda. Hej, ne mogu vjerovati da ovo govorim, ali dobrodošli u novu epizodu podcasta U pidžami. Također i novu sezonu, jer posljednja epizoda je bila 2023. godine 12.5. To sam morala pogledati, nisam znala da je stvarno baš toliko vremena prošlo. Hvala ti što si ovdje, što me slušaš i nadam se da si dobro. Htjela bih ti objasniti zašto me toliko dugo nije bilo, što se sve to događalo u ovih godinu dana u mom životu, jer kad podcasteri koje ja volim slušati nestanu na neko vrijeme, uvijek me zanima što se to dogodilo u njihovom životu. Pa evo, krenimo kako sam se dovela u ovu situaciju u kojoj sam sad i zbog koje sam nekako i odlučila da ovi podcasti ne mogu biti savršeni, ali i ne trebaju. I da ću ih snimat opuštenije, da ću ih snimat zbog sebe i kad ja to želim i osjetim potrebu. I da se neću pokoravati onom pravilu da svaki tjedan mora biti novi podcast, da svaki mjesec mora biti novi podcast. Novi podcast će biti kad ja budem osjećala kreativni prostor da ga ja mogu ostvariti i onda će to, vjerujem, biti i najbolji produkt koji ja mogu napraviti. Prvo što se dogodilo prošle godine nakon ove posljednje epizode bilo je da sam počela raditi kao novinarka Jutarnjeg lista. Sjećam se da je to bio jedan kišni ponedjeljak, 14.5. I tada sam još uvijek bila studentica i paralelno sam još uz to radila kao content kreator i copywriter. Te tada je bio stvarno buran period gdje sam istovremeno balansirala ta dva posla, ali sam i pokušavala pisati diplomski i završiti ga u lipnju. Ipak nisam uspjela dovršiti diplomski u lipnju kako je bilo prema planu zbog raznih konzultacija s profesoricom koje su se odužile iz raznih razloga, zbog toga što nikako to nismo uspjeli dovesti na potrebnu razinu da bih mogla braniti svoj rad. Te sam zapravo onda završila fakultet tek u rujnu i tu sam sve do rujna radila ta dva posla paralelno, tako da je bilo poprilično burno razdoblje i naravno ne zaboravljam da sam cijelo to vrijeme održavala svoj profil i svoje društvene mreže Stella piše, gdje me možete zapratiti ako me ne pratite, gdje objavljujem svoje radove i gdje sad možete pratiti put izdavanja moje knjige, ali o tom malo kasnije. U godinu dana u Jutarnjem listu mi se izdogađalo puno toga, od stvarno nekih lijepih događaja kojima sam prisustvovala, upoznala sam stvarno neke jako zanimljive ljude i imala sam jako dobra iskustva. Radim u rubrici scene, tako da sam bila na raznim koncertima, na raznim tim događajima i stvarno mogu reći da je taj dio najzanimljiviji. Mogu vam snimiti jedan posebni podcast o najluđim iskustvima kao novinarka. Imam ih nekoliko, pa vjerujem da bi vam to možda bilo zanimljivo za čuti. Pišite mi ako vas to zanima. Nakon što sam završila fakultet u rujnu, prestala sam raditi kao content creator i copywriter, zato što su oni izričito htjeli samo studente, a onda sam ostala i dalje u Jutarnjem listu kao zaposlenik. Također, početkom ove godine, u siječnju, sam postala polaznica prve generacije Akademije za žensko poduzetništvo, Academy for Women Entrepreneurs, i tu zajedno sa ostalih, mislim da nas je ukupno 30 negdje polaznica, narednih 6 mjeseci učim o poduzetništvu i imamo svoje mentore, gostujuće predavanja gdje možemo učiti od vrhunskih poduzetnika u raznim područjima marketinga, prodaje, cijene i sl. Ova edukacija je potpuno besplatna i financiraju veleposlanstvo SAD-a u Zagrebu. I stvarno je izvrsna prilika jer ja sam se iznenadila koliko besplatnih edukacija postoji, samo ljudi za njih ne znaju. Tako sam tijekom prošle godine završila glazbenu edukaciju teorije glazbe, gdje sam išla na tu edukaciju potpuno online koja je trajala nekih 4 sata tjedno.
cijelu tu akademsku godinu i naučila sam osnove glazbe i to je sve financirala Europska unija, a provodila ju je jedna udruga glazbenika iz Osijeka. Tako da stvarno tražite kakve to sve besplatne edukacije postoje jer puno tog možete naučiti i stvarno to što su besplatne ne znači da nisu kvalitetne, mogu vam evo to potvrditi iz prve ruke. Ali vratimo se na akademiju gdje me cijelo to okruženje potaklo da svoju knjigu koju sam napisala negdje u ožujku 23. tako negdje sam ju završila, da ju krenem uređivati, da krenem raditi na njoj i taj proces i dalje traje i imam osjećaj da nema kraja, ali bar i pred sobom vidim sve korake koji su mi potrebni da završim knjigu i da pokrenem obrt preko kojeg ću je prodavati. Kad će to biti točno još uvijek ne znam, sigurno me zapratite i bit ćete sigurno obavješteni na mojim društvenim mrežama o tome. Ovo mi nije prva knjiga, iako to mnogi tako pomisle što je i prirodno. Moja prva knjiga je bila znanstveno-fantastični roman s ljubavnim elementima. Zvala se Iskra i izdala sam je kod izdavača iz Županje kad sam bila otprilike 2. razred srednje škole. A nakon ovog veoma kratkog rezimea moje godine, došla sam do dijela gdje bi vam htjela ispričati današnju temu. Naime, radi se o planiranju. Ja sam netko tko uvijek voli isplanirati svoje vrijeme, svoje dane i otkako sam na fakultetu, a čak i na zadnjim godinama srednje škole sam imala planer. Kupovala sam planere, volim one u kojima već imaju ispisani datumi i u njih sam upisivala tada kad su mi neki ispiti, kad su mi neke obaveze za školu. A sad kad radim je također potreban planer jer mislim da možete shvatiti da osim što radim, što sam zaposlena kao novinarka, uz to još balansiram obaveze oko akademije, oko održavanja svog profila, oko pisanja i oko pripreme knjige koja stvarno uzima puno vremena i kad vidim koliko energije je potrebno uložiti u jednu knjigu, mislim da svaka knjiga treba koštati 1.000.000 kuna. Naravno da se šalim. Ali hoću reći da je bilo puno toga i puno tog što sam morala postići što prije u kratkom vremenu. Koliko ja god planirala neke stvari, ja bi si stavila to na to-do listu i rekla to ću jednom riješiti. Međutim, ako stvari trpamo na to-do listu koju ćemo riješiti jednom i ne zadamo si vremenski rok, desit će vam se to kao meni da ćete se osjećati jako pregoreno. I desilo mi se da nisam mogla postići sve što sam htjela, osjećala sam da nemam dovoljno vremena u danu, što mi je bilo stvarno jako teško. Inače bih rekla da dosta dobro planiram, organiziram se, ali zaboravila sam na to osnovno pravilo da svojim zadacima trebamo zadati neki rok i neko vrijeme. A na to me inspirirala Gđica blogerica koju možete zapratiti na Instagramu, piše predobre tekstove na blogu, a možete ih slušati u formi podcasta i definitivno su mi najdrža pozadina kad motam veš ili perem suđe. Ona mi je rekla kako ponekad za neki mjesec ima određeni cilj. Recimo, za neki mjesec joj je cilj napisati broj nekih postova ili bilo što slično. Ovo sam sad izmislila, ali ne želim vam reći o kojem je cilju pričala jer ne znam je li to javno. Stoga ja sam si odlučila da je za početak moj prvi cilj za prvu polovicu svibnja proći još jednom knjigu i ispraviti je prema napucima i prema riječima i nekakvim korekcijama koje sam dogovorila sa svojim beta čitateljicama. Ja svoju knjigu uređujem sama ju lektoriram i tu ima dosta mana u tome. Da, to je financijski isplativije i da knjiga je moja pa ju ja sama uređujem pa je to moja odgovornost i u redu. I da, mogu je sama lektorirati zato što sam završila to da sam profesorica hrvatskog jezika, ali toliko je teško ponekad čitati ponovno istu stvar koju si ti napisao i onda jednostavno ti ne vidiš više te greške i ne vidiš neke stvari. Stoga mislim da je obavezno za svaku knjigu, pogotovo ako možda vi sami nešto pišete, da vam neko drugi da neke savjete.
Mogu i o tom kasnije više govoriti, smatram da ne trebate te savjete uzeti kao Bibliju, kao nešto zapisano u kamen, jer ipak je to vaše djelo, vaše riječi i vaša umjetnost i vi ste glavni koji odlučuje hoće li uzeti neki savjet ili ne, zato što eto, ne surađujete sa izdavačem i ne morate slušati nekog drugog. Stoga planiram prvo riješiti knjigu, a onda se fokusirati na druge obaveze. Hoću reći da ne trebamo si natrpati hrpu ciljeva, jer ja sam imala za ciljeve ispraviti knjigu, posvetiti si slobodno vrijeme da se malo opustim, uz to još poslušati što više predavanja za akademiju, a uz to sve su mi dani bili maksimalno ispunjeni i nikako to sve nije moglo stati u prošli mjesec. Također bio mi je i rođendan koji sam pripremala kao slavlje za svoje bliske ljude, što mi je isto uzelo vremena, tako da topao savjet svima koji vjerojatno to već znaju, ali sjetite se da uzmete u obzir svoje okolnosti. Prvo to kako ste, jeste li trenutno zdravi, koliko možete napraviti, imate li nekakva životna događanja koja utječu na to koliko obaveza možete riješiti u nekom određenom periodu, imate li da neko vaš ili vi bliski netko ima rođendan pa ćete za to odvojiti vrijeme ili predstoji vam možda neki blagdan u tom vremenu pa ćete se tu posvetiti i tu ćete pod navodnicima izgubiti neko vrijeme. Trebamo se obazirati na to šta nama život donosi i tako planirati. Jer ako planirate kao ja prošli mjesec, doći će do toga da ste isplanirali sve, stavili na neku to-do listu ovog mjeseca, nećete napraviti apsolutno ništa, a zapravo ste napravili brdo toga u danu za sebe, za svoje ciljeve, a osjećat ćete se kao da niste napravili ništa. Stoga planirajte polako, imajte obzira prema sebi i ako vam slučajno si zaplanirate nešto premalo, recimo moj cilj za prvu polovicu mjeseca je ispraviti knjigu. Ali ako ja nju ispravim ranije, ja ću se samo osjećati bolje. Uglavnom, hoću reći da lako možemo ubaciti neke nove obaveze i ciljeve, a lakše će nam biti ako si zadamo manje za neki vremenski period. Nekako mislim da je možda pametnije, bar za mene, da si zadam mali zadatak u većem periodu koji ću obaviti, osjećat ću se zadovoljno, lako ja sebi kasnije kad obavim taj zadatak dodam još nešto i na taj način mislim da ću biti produktivnija. Ne možemo sve obaviti u isto vrijeme i u redu je ako nešto ne stignemo i nekako trebamo se osvrnuti na svoje trenutne okolnosti i kako mi u njima možemo izvući najbolje od toga. Da, bilo bi idealno kad bi dan imao 48 sati, a mi beskrajno puno energije i ideja, ali život ne funkcionira tako. Ako se sjećate prethodnih podcasta, uvijek sam pitala ekipu na svom Instagramu za mišljenje. Ovaj put sam pitala tko od njih planira, a tko ne svoje obaveze. I zapravo većina ljudi planira povremeno. Njih 72% koji su odgovorili na anketu povremeno planira svoje vrijeme i obaveze, a samo 14% planira ili ne planira. Tako da mislim da puno ljudi nekako spontano živi život i to je ok. Ja da nemam ove sve obaveze uz posao koje imam, ne bi vjerojatno ni ja toliko planirala, jer znam da jedan period kad sam izričito bila posvećena poslu i radila, da ni baš planer nije bio nešto prepun, a sad je mogu reći krcat. Hvala vam što ste poslušali ovu epizodu i hvala svima koji su slušali podcaste dok me nije bilo. Primijetila sam na statistici da je bilo slušanja, pa hvala vam puno i nadam se da se čujemo nekad u novom podcastu. A ako vas zanimaju ove neke teme koje sam danas spomenula, slobodno mi pišite na Instagram i ako imate nekakve ideje o tom kako bolje planirati vrijeme, kako vi planirate, slobodno mi to pišite. Hvala vam i čujemo se i ostanite i dalje udobni u svom životu kao u pidžami. Bok!